Kraljice Etera, ja sam leptir noći. Vidim da su ti Bubamara i Crni mačak uskratili odgovor koji zaslužuješ. Ukradi njihove mirakuluse i dobit ćeš ekskluzivu. Najviša gledanost bit će moja! I koga spašavamo? Nas! Nadija je bila spremna učiniti sve kako bi njena emisija bila uspješna, a ja nisam htjela odgovarati na tako osobna pitanja. Ali to je cijena uspjeha, Ljupka damo, cijena koju zvijezda plaća. Ma mi smo super junaci, ne zvijezde! Trebamo raditi svoj posao, a ne ispadati smiješni na TV-u. Čekaj, nisam se planirao tako rano vratiti kući. Zašto ne bismo otišli na sladoled? Znam jedno savršeno mjesto. To nije moguće! Ona je djevojka i nema šampon? Kako je to Moj intervju bi bio bolji. Zašto više ne vidimo mamu na TV-u? I gdje je Marinet? Sigurna sam da će se vratiti prije nego što kažeš super... Dobrodošli u novu emisiju koju vodim ja, Kraljica Etera. Ne idete se smijeti, ovo su vijesti. Nadija? Večeras su Bubamara i Crni mačak razočarali svoje odane obožavatelje tako što su odbili priznati svoju ljubav. Pripremila sam test da bih vidjela koliko dugo su spremni kriti istinu od svih nas. Hej, nije ti dozvoljeno ući ovdje! Osiguranje! Pozdravimo našu prvu gošću, Chloe Bourgeois, koja izgleda bliska prijateljica naša dva superjunaka. Naravno da jesam. Dokaz da ne treba vjerovati svemu što vidiš na TV-u. E pa onda, draga Chloe, provjerimo možeš li računati na svoje prijatelje. Hej, pazi, uzmeš mi odjeću. Znaš li koliko to košta? Nije moguće da se ovo događa. Ja se nikada ne vozim metrom. To stvarno nisam ja. Fuj. Dobrodošli u metro neizvjesnosti. Ako brzina prijeđe 100 km na sat, pozdravite se s vašom dragom prijateljicom. Opa, pogledajte, gledanost raste. Sve više gledatelja želi saznati hoće li prijatelji superjunaci stići na vrijeme. Neizvjesnost je ubija. Bubamaro, Crni mačku, jeste li spremni putovati kroz ovaj ekran kako biste spasili dragu Chloe? Bubamaro, Crni mačku, preklinjem vas, spasite moj sako! Spremna uskočiti, Ljupka damo? A što ako je zamka? Radije ću se prevesti svojim sredstvima. U Parizu ima mnogo linija metroa, što znači da ima otprilike 200 km pruge. Ako želimo stići na vrijeme i spasiti Chloe, mislim da nemamo izbora. Ha! A samo priznaj da obožavaš biti na TV-u. Ja nemam tremu u bubice.